Htio bih još jednom pozdraviti sve vas i pozdraviti vas koji ste s nama preko, kako bi rekao na hrvatski, internet. Nema te riječi. Mreže, preko mreže, preko nevidljive mreže. Volim koristiti hrvatske riječi kad god mogu, zato što smo u Hrvatskoj. U Sloveniji i slovenske, je tako? Braće iz Slovenije, a u Engleskoj i engleske. A kad dođemo u vječnost, vidjet ćemo kako ćemo tamo govoriti. Pozdrav Dadi, koja je u Njemačkoj, i Drengi koja je u Austriji. Hoću nam brojati sve one koji su u Sloveniji. Braće i sestre zajednice. Što mislite? Da. Moj uzor kao pastora je James Lee Beal. Jedan brat koji je već kod gospodina. Iako ga niste upoznali osobno, upoznali ste ga, jer je veliki dio našeg učenja u crkvi je gospod njega iskoristio da to sastavi, napiše. Njega su zvali Salomon modernog doba. U njegovoj zajednici bilo oko 4000 ljudi, nešto manje, nešto malo više nego kod nas. I on je svaki put znao kad neko nije došao na bogoslužje. Zamislite? Kad se popeo gore, znao je... I kad bi neko nešto krivo napravio, neka se to desi da ljudi nešto naprave, baš, što nije baš prikladno, onda bi toga pitali, jesi dobio pismo od pastora? Dakle, da vidimo, hoću li uspjeti. Pozdravljam Anu i Martina, naše drage u Novom mjestu, ako nisam siguran da nas oni sad vide. Pozdravljam Neu i Davora, zajedno s Majem i bebom koja je na putu. Pozdravljam Gretu i Jožu i Tomažu i Maju i Žana. Čujem vas iz Škrebljica, kako vi ćete. Pozdravljam Katarinu, Natanaela, Miju, Tamaru i naravno Evu. Pozdrav svima. Pozdravljam Žiku našu, koja je daleko tu preko Kupe. Pozdravljam Lanu i Marija, ako su sada s nama. Pozdravljam Mariju Gutorac, pa pozdravljam Slavicu Manojlović, skoro sam se ogriješio vas. Ko nam još nije tu? Ivan. Pozdravljam Ivana Buljata, Eugeniju koja nas, ko zna na kojoj je planini, ona ovdje trena, i Danči, i Saru, i Anđel. Pozdravljam Slavicu Erce koja nas ne vidi i ne čuje. Pozdravljam Ivanku također. Cliffa i Mariju. Pozdravljam Cliffa i Mariju. Brother Cliff and sister Marija, pozdrav vama. Damir Blažić. Damira Blažića i Mateja Blažića pozdravljam isto. Pozdrav od svih nas ovdje. Ako smo nekog zaboravili... Pozdravljamo Tenu. I Dejana. I Jakova i Andru. Jesmo još nekog zaboravili? Željkice! Suzana i Daniel, ja vas pozdravljam, mislio sam da sam tu. Zašto niste tu? Stavio sam vaše ime na stolicu, vas nema. Ne možete da tako bude na Janjitove sobeno večer. Pozdravljam Radojku. Ajme, tamo pravi. Budite pozdravljeni u ime gospodina Isusa. I pozdravljam svu braću i sestru u Kristu širom svijeta, koji nas možda gledaju, a većinu koji naravno ne gledaju. I pozdravljam braću i sestre koji su već u vječnosti. Pozdravite gospodina i uskoro i mi stižemo. Amen. Ovog jutra ću govoriti na temu Hvalite gospoda. Zašto je dobro hvaliti Boga? Mi smo upravo hvalili Boga. Pjesmama smo njega hvalili, častili, slavili, priznavali. Iz toga što ću nešto reći o tome, nećemo ovaj prijenos završiti kao što obično radimo u vrijeme ove krize, zbog onih koji ne mogu doći, a radimo tako kad završi propovijed, onda njih pozdravimo. Zato što će propovijed završiti sa slavljenjem. Dakle, propovijed će završiti sa slavljenjem. Tako da ćemo ostavite s nama, vi koji ste online, i skačite do plafona od radosti u zadnjih par pjesama. Može? Čitat ćemo za početak psalam 147, gdje kaže ovako:
Hvalite Gospoda jer je dobar. Pjevajte Bogu našem jer je sladak. Svake hvale on je dostojan. Gospodin gradi Jeruzalem. Sabire razvršene Izraelce. On liječi one koji su srca skršena i povija rane njihove. On određuje broj zvijezdama, svaku njezinim imenom naziva. Velik je naš Gospodin i svesila. Nema mjere mudrosti njegovoj. Gospod podiže ponizne, a zlotvore do zemlje snizuje. Pjevajte Gospodinu pjesmu zahvalnu. Svirajte na citari Bogu našem. Oblacima on prekriva nebo i zemlji kišu sprema. Daje da po bregovima raste trava i bilje na službu čovjeku. On stoci hranu daje i mladim gavranima kada grahči. Za konjsku snagu on ne mari, niti mu se mile bedra čovječija. Gospodinu su mili oni koji se njega boje, oni koji se uzdaju u njegovu dobrotu. Slavi Gospoda Jeruzaleme, hvali Boga svoga Sione. On je učvrstio zasune vrata tvojih, on blagoslivlja u tebi tvoje sinove. On daje mir tvojim granicama, pšenicom te hrani najboljom. Riješ svoju on šalje na zemlju, brzo trči njegova riječ. Kao vunu on snijeg razbacuje, prosipa mraz poput pepela. On sipa grad kao zalogaje, voda mrzne od njegove studeni. On šalje svoju riječ i vode se tope. On dunu vjetrom i vode otječu. Riješ svoju on je objavio Jakovu, svoje odluke i zakone Izraelu. To nije učinio niti jednom drugom narodu. Nijednom narodu nije objavio svoje odredbe. Amen. Knjiga psalama ili pjesama u Bibliji je jako duga. Sastoji se od 150 psalama, 150 pjesama. I ona je poput rijeke koja ima svoje brzace, svoje vodopade, svoje mirne dijelove. U knjizi psalama se ispredveću doživljaje ljudi u susretu s Bogom. I njihova reakcija na susret s Bogom. I Božja djela u životima ljudi. Božja djela u životima ljudi koji mu izraze dobrodošlicu kad pokuca na njihova vrata i posljedice za one koji mu ne izraze dobrodošlicu kada pokuca na njihova vrata. Glavna odlika završnih, zadnjih psalama u pismu je hvaljenje Boga. Ovaj psalam počinje, čuli smo riječju, kao i mnogi zadnji psalami, haleluja. Što znači slavljen nek je Gospod, to znači aleluja. Slavljen nek je vječni, samopostojeći gospodar neba i zemlje. I onda nastavlja objavljujući da je za vjernika, općenito za svakog čovjeka, dobro hvaliti Gospoda i složno ili zajedno ga slaviti. I sada postavljamo pitanje ovoga jutra, zašto je dobro slaviti Gospoda? Jer nekoliko psalama počinje riječima, dobro je slaviti Gospoda. Dakle, obraća se ljudima, ljudskom rodu, čovjeku. Za mnoge stvari mi kažemo dobro je, dobro je to, dobro je to, dobro je to. I između ostalog pismo kaže dobro je slaviti Gospoda. Zašto je to dobro? To je dobro prvo zato što je to ispravno. Ispravno je da stvorenje iskazuje čast stvoritelju. To je prikladno da stvorenje priznaje svog stvoritelja i daje mu hvalu i zahvalu za sva njegova dobročinstva. Ne slaviti Boga, ne hvaliti Boga znači biti nezahvalno stvorenje. I mi koji imamo neku životinju, volimo onaj osjećaj kada od životinje za koju brinemo dobijemo onaj doživljaj zahvalnosti. Mi znamo, mi koji imamo pse, koji je to ugodan osjećaj kad ti pas na svoj način dođe i nekako se prikloni, liznete i pokaže ti, hvala ti što brineš za mene, bez tebe bi bio lutalica, možda ne bi bio neživ. Dakle, zašto je dobro hvaliti Boga? Jer je to za stvorenje, a mi smo stvorenja, mi nismo stvoritelji, mi smo stvorenje, stvoreni smo. To je ispravno. Drugo, to je prihvatljivo Bogu. Što to znači da je prihvatljivo Bogu? Kaže samo Bog, pravo me štuje onaj ko prinosi žrtvu zahvalu. To je prihvatljivo, odnosno tako se biće s Bogom spaja. Tako dolazi njemu. Kaže psalm 100, uđimo s hvalama na vrata njegova. Kaže Isus, kogod dođe k meni, neću ga izbaciti van. Ali kako?
na način da ga priznaje kao kralja, kao gospodara, kao stvoritelja neba i zemlje, kao spasitelja. Dakle, to je ispravno, to je prihvatljivo Bogu, to je korisno nama osobno, vidit ćemo zašto. Dobro je slaviti Boga jer je to čovjeku korisno, sad ću malo kasnije to objasniti zašto. I dobro je slaviti Boga jer je to poticajno za druge, to pomaže drugima oko nas. Pjevanje i izgovaranje božanske hvala je najbolje moguće korištenje ljudskog govornog sistema. Mi koristimo jezik, odnosno govor, za razne stvari. Mi ne možemo zamisliti koliko mi koristimo svoj jezik. Mi se riječima izražavamo, mi riječima sebe predstavljamo. Nažalost, riječima će veliki broj ljudi uništiti samog sebe ili same sebe. Jesmo li ikad imali neku gorčinu u duši, neku tešku situaciju u familiji? Kako ona nastala? Nastala je riječima iz nezadovoljnog, tamnog ili skršenog srca, kako kaže ovaj psalam. Promotrit ćemo što to znači skršeno srce i zašto je logično da je dobro slaviti Boga. Dakle, mi koristimo jezik za razne stvari. Mi odemo u pekaru i pitamo, dajte mi... Da sablazim malo braću i sestri iz Bosne, dajte mi burek sa sirom. Kad to čuje neko iz Bosne, on se zgrozi, kaže, ne postoji burek sa sirom, možda i samo burek, u njemu je meso i postoji sirnica. To je ono što vi zovete burek sa sirom, tako oni kažu. Kaže moj prijatelj Slavko Hadžić iz Bosne, znaš šta je burek sa sirom? To znači burek i komad sira sa strane. Najbolji mogući način korištenja jezika je hvaljenje Boga. Jezik se može koristiti na dobar način u puno stvari, ali najuzvišeniji način zašto postoji naš jezik, idemo se na tren ugriza jezik, ugrizimo se za jezik da ga osjetimo. Riječ Božja kaže u Jakovu, ko uspije kontrolirati to što smo sad ugrizli, savršen je čovjek. Ko to stavi pod kontrolu, da nikad s jezikom ne sagriješi, on je savršen čovjek. I onda kaže, Jakov, brat gospodinov, braće i sestre, dobro znamo da svi često griješimo. On misli baš na jezik. I ako čovjek Boži odluči hvaliti Boga bez prestanka, uvijek i za sve, jako će reducirati, smanjiti najgore moguće grijehe koje nastaju jezikom. Zašto su grijesi jezikom najgori? Zato što Isus kaže, tvoje će te riječi opravdati, tvoje će te riječi osuditi. Svojim vlastitim jezikom čovjek prihvaća Isusa Krista i svojim vlastitim jezikom on ga odbija. Amen. Pismo kaže, ako priznajemo Isusa svojim gospodom, bit ćemo spašeni. Opet vidimo da je govor u pitanju. Dakle, najuzvišeniji način korištenja govora je hvaljenje i slavljenje Boga. Jer hvale govore o Bogu, za Boga i Bogu, na radostan, pobožan, svet i častan način. Pjevanje i hvaljenje Boga u srcu je dobro, ali pjevanje u srcu i na glas je još bolje, jer poziva i druge da nam se da nam se pridruže. Neki ljudi kažu, o ja ne volim otvoriti usta, ja pjevam Bogu samo u srcu. Moje pitanje njima je, kad si trebao zavesti svoju ženu sadašnju, jesi joj samo u srcu govorio? Ili se odjednom pretvorio u pjesnika većeg od nekog talijanskog šansonjera? Odakle te riječi su izašle kad se neko udvarao djevojci ili kad je djevojka odgovarala svojoj simpatiji na njegove poticaje. Iz srca su izlazile riječi. Isus kaže, na usta izlazi ono što je u srcu. Ako hvala Božja ne izlazi na usta, možda je nema ni u srcu. Jel to ima smisla? Pjevanje iz srca Bogu je profinjeni izraz čistog uma i srca i ozbiljni vjernici ne žele propuštati takve prilike. Amen. Mene Duh Boži nikad ne prožme, dublje, više i šire nego kad u zajedništvu svetih iz srca slavim Boga. Amen. Nikad ne može to napraviti u mojoj samoći, može puno toga u mojoj samoći i napravi u mojoj samoći. Ali u onome što pismo toliko puno puta govori, pjevajmo Bogu zajedno, uđimo, ne kaže uđe ti pa ću ja za tebe, uđimo zajedno s hvalama na vrata njegova. Riječ Božja kaže da je Isus Krist utjelovljeni Bog, dok je kao učitelj, kao rabin hodao zemljom i imao svoje učenike, jedna od navika koju je on uveo u svoju malu zajednicu je pjevanje psalama. Nakon pjevanja psalama, pismo kaže, iziđoše van i odoše u noć u kojoj je Isus bio izdan.
Nakon poziva na hvalu i pjesmu u ovome psalmu, psalmist nam daje argumente zašto je dobro slaviti Boga. I to je ono što želim naglasiti ovoga jutra. Logiku, zašto je dobro slaviti Gospoda? Broj 1 on kaže, radi njegove neizrecive dobrote prema svom narodu. Gospodin gradi Jeruzalem. Psalmista kaže, slavite Boga, pjevajte mu. Zašto? Jer Gospodin gradi Jeruzalem, sabire raspršeni Izrael, liječi njihova slomljena i skršena srca. On gradi crkvu, on sabire ljude. Pojedinci će biti izgrađeni kao živo kamenje i crkva će biti dovršena kao živi hram, jer je on taj koji radi taj posao. Amen. Amen. Mi surađujemo s njim, ali naš bi rad bio ništavan i jalov kad Gospodin ne bi bio taj koji izvodi to čudesno djelo gradnje svoga hrama, crkve. Mi kad čujemo riječ crkva, veliki broj ljudi zamisli neku katedralu, neku građevinu, to odmah u svojoj glavi uzmi i sruši, to nije crkva. Crkva su živi ljudi koji su sklopili savez s Bogom kroz čovjeka koji je podijelio povijest na prije njega i poslije njega. Crkva su ljudi koji srcem slijede Isusa Krista strastvenije nego što navijači Liverpoola slijede Liverpool, Torcida, Hajduk, Bad Blue Boys, Dinamo. To je crkva. Crkva su ljudi nanovo rođeni od Boga. Crkva su ljudi koji su zaneseni samo jednom osobom, ta osoba Isus Krist. Crkva su ljudi koji kad im staviš nešto ili nekoga između njih i Krista, oni to miču ispred sebe da im je iz oka ispala, da im je muž, žena, dijete. Crkva su ljudi kojima se Bog otkrio, oni su zaljubljeni u njega. Vole ga svim srcem, snagom i umom, spremni su da život za njega. Sve ispod toga, to nije crkva, to je neki religijski klub, već i manji i nema života u sebi. Crkva su ljudi koji su iskusili život i to život vječni koji je Bog obećao svakom čovjeku koji će doći njemu i primi to kao dar. Amen. To je crkva i tu crkvu on gradi i on će je napraviti. On je rekao na toj stijeni da sam ja Mesija, da je Ješua Hamašija, ja ću sagraditi crkvu i vrata tame neće je nadvladati. Amen. Amen. Jer vidite da je to istina, on je to rekao prije 2000 godine. Sad u nekom Karlovcu postoje ljudi koji bi dali život za Isusa Krista. Amen. Jer je on rekao iz svakog naroda ja ću sebi izabrati ljude koji će biti moji i moji će kazivati hvalu. Poznati psalm 127 kaže, ako Gospod kuću ne gradi, uzalud se muče graditelji. Uvjeren sam, kaže Pavao, onaj koji je u vama započeo dobro djelo, dovršit će ga do dana Isusa Krista. Zašto da hvalim Boga? Jer djelo koje on započeo u mom, u tvom, u našem životu, on će ga dovršiti unatoč nama. Bog je tebe učinio ili te želi učiniti svojim domaćim radom. A on ne voli dobivati dvojke, trojke, četvorke. Amen. I on će ga dovršiti. Možemo reći, a što da ja radim? Slušajmo njega, on kaže, ostani u meni. I neka riječi moje ostanu u tebi i rodit ćeš rod. Sve što ti se objavi da je moja volja, hodaj tim putem. Da niko neće, hodaj tim putem. A ja ću dovršiti djelo koje sam započeo. Pa zar ga ne bi onda hvalili? Nadalje, zašto da ga hvalimo, kaže psalmista? Zašto da ja slavim Boga? On svom narodu liječi slomljena srca i kad su ranjeni, on ih povija. Gospodin nije samo graditelj, on je iscijelitelj. On obnavlja srušene zidove, ali još važnije, on obnavlja slomljena srca ljudi. Da bi nešto bilo slomljeno, prvo mora biti cijelo. Ne može se slomiti nešto što nije cijelo. I to slomljeno ili skršeno ljudsko srce, kako Biblija kaže, ima dvije primjene. Prvenstveno se odnosi na Adamov pad tvoga tate i moga tate. Svi mi ljudi, bez obzira na boju kože, potpuno ispravno možemo zvati jedne druge brat i sestra. Oda, kada Hrvat od stoljeća 7. uđe u Požarevac u Srbiju, Ante i sretne tamo Stevu, kad bi znali istinu, odmah bi se zagrili kao braći. Jer svi potječu od jednog čovjeka kojeg je stvorio Bog. Imaju isto korijenje. Međutim, grijeh je razbio ljudsko srce. Skršio ga je. I odvojio ga od Boga. Zato čovjek tumara i traži smisao i sreću i ne može je naći što god da ostvari osim kad dođe do Boga koji se zove Isus.
I onda mu taj Bog obnovi srce. U 22. godini mog života, moj život je izvana izgledao jako uspješan, izvana, po ljudskim mjerilima. Završio srednju kao jedan od najboljih učenika, upisao fakultet, to tada nije bilo tako lako. Završio jedan, svi znaju od onog vremena što to znači, na vrijeme završi školu, upisao fakultet, završiti jedan, skinuo se financijski roditeljima s grbače, bio poluprofesionalni sportaš, nisam tako loše izgledao, barem mi se činilo se meni kao i svakom drugom, ja? Kad stane pred ogledalo, pa ogledalo uvijek kaže da si baš ti najljepši ili najljepši na svijetu. Ali moje se srce rušilo, jer unatoč tome unutra nisam imao mir, nisam imao odgovor ko sam je, šta je to ja i zašto svi lažemo, uključujući mene, zašto se svađamo. Zašto iz mene izlaze stvari koje ne volim kod drugih? Odakle to dolazi? Više ne mogu prihvatiti suludu ideju da je ništa eksplodiralo. Iz eksplozije ništavila nastalo savršeno matematički uređeno stvorenje. Ne, to mi priču više niko nije mogao prodavati. Ali nisam mogao ni dokučiti. Pa šta je istina? I onda potaknut, ne znajući od Boga koji je istina, počeo sam tražiti istinu, u stvari on tražio mene. I kad je on našao mene, sve to što sam sad opisao sam ostavio. I mnogi moji prijatelji su rekli, kako si to mogao ostaviti, koliko si truda u to uložio? Ja bi njima samo govorio, ono što je mene našao, ili onaj koji je mene našao, je toliko vrijedan da sve to što vi smatrate vrijednim je ništavilo. Jer on mi je dao ono što sve te stvari ne mogu dati. Dao mi je život u moje srce. Iscijelio mi je moje skršeno srce. Znamo kad stanemo ispred ogledala, lijepog ogledala, punog ogledala, kako nam ono daje dvodimenzionalnu sliku nas. Ali ako razbijemo to ogledalo i onda stanemo pred ogledalo, više to će biti iskrivljena slika. Čovjek sa iscijeljenim srcem, sa potpunim srcem, prezentira nevidljivog stvoritelja. I zato si ti i ja stvoreni. Da život Boži bez mjere ulazi u nas i pokazuje se gdje god da jesmo. To je čovjek na sliku Božju. Ali srce mu je slomljeno i ne može ga iscijeliti psihologija, psihijatrija, znanost, parapsihologija, tradicija, rituali, religije, ništa ne iscijeljuje srce. Zašto se ljudi opijaju? Radi boli u srcu. Zašto se drogiraju? Radi boli u srcu. Ali kad Isus Krist pokuca čovjeku na vrata i čovjek otvori vrata, onda mu on iscijeli srce. Dakle, iscijeljenje srca se odnosi prvenstveno na novo srce. Međutim, Bog je čovjeku dao jedan prekrasan dar, Biblija ga naziva duša. Po duši ti i ja smo posebni i uvijek ćemo ostati posebni. Imamo različit izgled tijela, kako je Bog kreativan, koliko muškaraca, koliko žena, svi su drugačiji. Imaju neki koji su malo slični, ali ipak su drugačiji. Isto je tako sa dušom. Duša je izraz tebe. Po tvojoj duši mi ćemo te prepoznati u vječnosti. Zašto kažem prvo po duši? Zato što ćeš u vječnosti biti puno ljepši ili ljepša nego sad. Ti i ja. Aleluja, slava Bogu. Ali u vječnosti nema prirode koja se pravi važna i želi se pokazati pred ljudima. Potpuno druga priroda. Ali svi su ljepotani. Imaju uskrsla tijela i besmrtna. Ali po tvojoj duši mi ćemo te prepoznati. Kad vidim Franka kako sjedi u vječnosti, neću ga odmah prepoznati. Ja, on je sad jako lijep mladić, ali što će tek postati, pismo kaže, to ćemo tek vidjeti. Jer kad Isus dođe, bit će mu sličan. Jer će ga vidjeti točno onakvim kakav je i on. I kada vam Bog dane novo srce, naša duša ostaje ista. Ona se tek sad treba mijenjati, jer Bog u nju neće ulaziti na silu. Ona se mijenja poslušnošću iz ljubavi prema svom stvoritelju. Amen. Neki dan sam stavio, odnosno juče dotakla jedna rečenica, pa sam je stavio u našu crkvenu grupu. Brzina naše poslušnosti je brzina našeg duhovnog hoda. Ono to ima smisla.
Zašto čovjek koji ljubi Boga brzo sluša Boga? Jer se želi što prije transformirati, odnosno što prije doći do punine obnove vlastite duše. I u tom procesu obnove duše vjernik sad zgriješi. Jel' tako? Pogriješi. I vjernik koji ljubi Boga kad pogriješi osjeća da mu je srce slomljeno. Jel' znate što pričam? Ima slomljeno srce, povrijeđeno srce. Što onda Bog radi? I onda ga Bog odbaci. Ne, ne, ne. I onda Bog ostavi, simbolično govoreći, 99 koji nemaju slomljeno srce i pokušava ovoga spasiti ljubavlju. Ne znate li, pismo kaže kršćanima, da Bog svojim strpljenjem vas želi dovesti do obraćenja. To nama kaže. Znači do potpune transformacije. A ljubav je strpljiva. Bog je strpljiv jer ljubi. On nije strpljiv zato što ima vojni mentalitet strpljivost. Ne, on je strpljiv jer ljubi. Amen. I polako njeguje našu dušu. I sad moje pitanje nama, je li to jedan veliki razlog da ga slavimo? Amen. Zamislimo da smo bolesti od neizlječive bolesti. I da smo prošli sve moguće znane i neznane doktore. Svi su se angažirali oko nas. Roditelji, rodbina, prijatelji, čitav Karlovac. Ljudi sakupili novce. Išli smo do liječnika u Austriju, u Njemačku, u Švedsku. Nema. Bolest je neizlječiva. I onda nam neko javi za nekog tamo. Neznatno. U nekom selu, u Rusiji, izmišljam. I mi dođemo tamo. I čovjek nas izliječi. Stvarno. Ima znanje neko. Ima neku vještinu. I stvarno ozdravimo. Moje pitanje, što ćemo mi govoriti o tom čovjeku? Ma gdje god možemo, pjevat ćemo mu hvale. Gdje god možemo, njega ćemo preporučivati. Kad god možemo, sami ili s drugima, mi ćemo reći da ti ispričaš što se meni dogodilo. Niko me nije mogao iscijeliti, umreo sam. Onda sam čuo za Fjodora iz Kazahstana. I otišao sam nekako do Fjodora. I Fjodor se pomolio za mene. Rekao mi da se uronim 7 puta u neku rijeku i ja sam ozdravio. I živim da dajem slavu tom mom iscijelitelju. Dan i noć. Zašto da slavimo Boga, kaže psalmista? Jer On gradi nas osobno, On gradi svoj narod i On im iscijeljuje srca i povija njihove rane. I što smo zreli kršćani? Mi smo vještiji u povijanju ljudskih rana. I dovođenju, odnosno, mi smo poput mjesta gdje je svako dobro došao. Ja bih htio da ova crkva, ova zajednica bude mjesto gdje najgori grešnik želi doći. Amen. Isto tako mjesto gdje vjernik koji zbog svoje slabosti otpada na neki način, kada u nekom svincu svog otpada se sjeti, da kad pomisli na nas, a također reći kad pomisli na mene osobno, kao brata, da ima ovaj osjećaj, pa meni je tamo tako dobro. Nema osjećaj, sad kad dođem, prva stvar koju će otac napraviti, uzet će bejzbol palicu i meni preko leđa. Ne, meni je tamo dobro. Kuće oca moga, meni je dobro. Šta mi bit da sam ovom svincu? Jer Bog iscijeljuje srca slomljena. I Bog povija rane svog naroda. Moje pitanje meni, svima nama koji smo sklopili savez s Bogom, možemo li nabrojati otprilike koliko puta smo neposluhom otišli od Boga? Koliko puta? Ja ne mogu to nabrojati. Mislim da samo Bog to može nabrojati, da je anđel moj problem. Što je On napravio? Ja ne znam što je u vašem životu napravio. Ja znam što je u mom. Vratio me sebi. Nisam se ja vratio njima. Nego me On vratio sebi. Isus kaže, kraljevstvo je Božje kao kad pastir ima 100 ovaca, jedan mu se izgubi i onda on šalje poruka preko SMS-a i šalje poruke preko messengera. Sram te bilo! Ne, kaže on, ostavio ih 99 na sigurnome i onda on ide i traži tu koja se izgubila. I on je stavio na ramena, kad je nađe, naravno pretpostavljeno da ona treba dopustiti da ju se stavi na ramena. I onda je on donese nazad jer je ranjena. I onda je on nosi na svojim grudima dok ne bude iscijeljena i spremna hoda dalje. I sad mi se kaže, braće, to nam trebalo biti dovoljno.
da znamo da je dobro slaviti Gospoda. Amen. Nadalje, psalmista kaže, trebamo slaviti Boga, dobro je slaviti Boga radi njegove neizmjerne mudrosti, znanja i moći. On svaku zvijezdu po imenu zove. Ali najveća zvijezda u njegovom stvorenju su njemu njegova djeca. Pismo kaže, zar ne znate da vi koji hodate još na zemlji, a Kristovi ste, vi svjetlite kao zvijezde u svemiru. Amen. On kaže, ja sam pastir dobri, ja dajem život svoj za ovce, on svaku svoju ovcu imenom zove. Jer se ponekad osjećamo da Bog ne zna ni moje ime, znate ono kad mrak dođe. Tako se David osjećao, ali nije mogao pobjeći iz Božje prisutnosti pa rekao, Bože, što je čovjek da ga se uopće sjećaš? Čedo ljudsko da ga pohodiš? Ko sam ja? Vidi me kakav sam jadan i kukavan i ne mogu pobjeći od tvoje prisutnosti. Ako na nebo odem, ondje si. Ako u podzemlje legnem, ondje si. Čak kad te ne želim, ti ideš za mnom. Amen. On ima svo znanje. U ovom životu ćemo imati puno problema, jeste to primijetili? Ajmo konačno kapitulirati i osloboditi sami sebe. Reci sami sebi, ovaj život je život problema. I reci, aleluja! Slavu Bogu! Ovaj život je život problema! To! Aleluja! Pa kako da upoznam Božju moć ako nema problema? Pa dođu problemi koji su jači od nas i onda zazovemo Boga i ono sam čudesne načine izbavi. Znate kako, znate što mi se kod Boga sviđa? Što je čudesno samo zatajan. Mi mu zavapimo nego u svojoj muci i onda nas on neprimjetno izvali. Jednog dana samo skuži da si izvali. Kako te izvolio, ne znaš. Najgora stvar koju možemo napraviti onda je reći ovo, znaš, ja sam molio svaki dan i onda me on izvali. Mislim, dobro je da molimo i trebamo za spas Boga. Ali on nas je izvolio jer je on takav. Amen. I često nas izvolio na način na koji je to učinio tako samo zatajno, da nam se učinilo kao da se to dogodilo samo od sebe. Amen. C.S. Lewis je rekao, kada molim, slučajno se događa. Pa zar da ga ne hvalimo zbog toga? Nadalje kaže psalmista, treba ga čovjek, dobro je slaviti Gospoda radi njegove brige i skrbi za nas na našem zemaljskom putovanju. Sjetimo se da ne čitamo ponovo. On kaže psalmista, onda je hran tvoj stoc. Ok, ti si im iznijao sjena, ali ne bi bilo sjena da on ne napiš. On se brine. Nekad ljudi znaju, šta se Bog brine, ja sam sa svojih 10 prstiju. A ja im kažem, hoćeš da ti Bog uzme 6? Pa ćeš pokazati konobar, 5 piva. Ko ti je dao te prste, sunce moje? Ko daje snagu tvom tijelu? Ko brine za tvoj bubreg? Ko je vidio svoj bubreg ikada? Ko je vidio svoj mozak? Možemo reći da naš mozak ne postoji, nismo ga nikad vidjeli. Pa, ko brine za naše srce? Mi malo brinemo, jedemo ovo, ne jedemo ono, ali najzdraviji ljudi znaju umrijeti ovako. On brine, disat ćeš dok on to hoće. Kad on odluči da više ti ili ja nećemo disati, tog trena mi možemo biti zdraviji od Usaina Bolta. Ali dah će biti gotov što se tiče ove zemlje. Dakle, psalmist kaže, on brine na tvom putu za ono što te treba. Slavite Gospoda za to. I zadnje psalmista kaže, dobro je slaviti Gospoda zbog toga što je svom narodu objavio svoju riječ. On objavi, kaže, riječ Jakovu, niti jednom drugom narodu. Jer znate, braći i sestre, ako smo spašeni, spašeni smo, jer nam je Bog objavio sebe. Mi smo mogli sjediti do Isusovih nogu i slušati njegove riječi, da on ne odluči sebe nama objaviti, mi ništa ne bi čuli. Zar nisu Boga koji je hodao u tijelu tisuće slušali i nisu ništa čuli? Kako to? On kaže za tu generaciju da ih je odbio spasiti, jer kad je činio čuda, koja su njihovi učitelji govorili, rabeni, kad dođe Mesija, on će činiti ta specifična čuda. On će moći dići čovjeka koji je mrtav duže od 3 dana. On će moći slijepcu koji je rođen slijep otvoriti oči. On je umnažao hranu. On će moći iscijeliti gubavce koji su židovi. I sve to radio pred njima. I oni ga nisu prihvatili. I onda on kaže njima ovako, slušat ćete, nećete čuti, gledat ćete, nećete vidjeti, jer vam je srce otvrlo da se ne obratite i da vas ne spasi.
Zato postoje momenti u životu svakog čovjeka kada Bog kuca na njegova vrata. Možda je ovo jutro to tvoj moment. I ako kuca, otvorimo. Čak i ako ne razumiješ, otvorimo. Ja sam u svojoj sobi u kojoj sam nekad učinio puno ružnih stvari, ali kada sam srcem čuo evanđelje u toj svojoj mračnoj sobici, prije 28 godina, klekao i rekao, Isuse Hriste, ako si ti to što ti kažeš za sebe, evo me, ja tebe hoću, ja sam grešnik, ja sam nula od čovjeka. Iako se to izvana ne vidi, ja znam šta je u meni, ja znam što je u mojoj glavi, koje strahote se tu mogu dogoditi. Hvala Bogu, nisam nikad ubio čovjeka, ali sam ih u svojoj glavi, u svom srcu pobio, onako otprilike koliko ima žrtava u Drugom svjetskom ratu, koliko je bilo. I znate što? On je došao. I ujutro sam se probudio kao drugi čovjek. Jer ko je u Kristu, on je novi stvor. Staro nestane, potpuno novo nastane. Amen. Toliko me promijenio da sam neko vrijeme morao sam sebe upoznavati. Jer zna neko čemu priča. Došli bi moji prijatelji, jer sam sve napustio, sjećam se, Lea Šarića, Leo ako slušaš, Bog, pozvoni na vrata, ja mu otvorim, on i Charlie, ja mislim, i ja kažem, koga trebate? A oni kažu, to mi najbolje prijatelji. Kaže, kako, pa tebe. I ja kažem, trebate Olivera, jel? A oni kažu, pa da. Ja kažem, onaj kojeg vi tražite je mrtav. A ako želite novog upoznati, dobrodošli. I onda su oni ušli, sjedili sa mnom u dnevnom boravku, moja mama je naravno šizila, jer sam ja čitao u Splitu propovjedao evanđelje. I u jednom trenutku ulazi moja mama i kaže, ne, on tako ne poludio! Pozdravi mama. Mama, Bog. Mama, znam da se zbog mene svašta prošla, razumijem te, tako je bilo i Mariji i Isusovoj majci. Ona je puno gore stvari prošla. I moj, Leo, moj prijatelj Leo vrti glavom i kaže, gospođo, ovo mogu reći, ovo nisu riječi ludog čovjeka. Ozbiljno kažem. Njemu se nešto desilo, ja ne znam što, ali on nije poludio. I ovo je neki drugi čovjek. Ovo je tijelo Olivera, ali ovo je neki drugi čovjek. Zamislite, Leo, kako Leo poznaje pismo? Ko je u Kristu, on je novi stvor. I to novo, brate i sestre, ako se već duže u Kristu. I prevaren da nekom kršćanskom filozofijom možeš doći od zrelosti, vrati se na ono novo na početku. Onu prvu ljubav. Sjećam se što kaže Isus Crkvi u Efesu. Imaš znanje, super, treba te znanje. Imaš sposobnost prepoznati lažne učitelje. Super! Revan si u dijelima ljubavi, sakupili ste veliki dar za siročar. Samo tako, naprijed, nemojte stati. A onda kaže, ali imam protiv tebe ovo. Svoju si prvu ljubav ostavio. Vrati se nazad. I počni činiti prva dijela. Ona iz ljubavi, ne iz kršćanske dužnosti i običaja. Amen. Kao muž i žena, tako? U početku je nije ništa teško skuhat za njega, a on bubri, jel? U početku svaka plaća, on je u cvjećarni, a onda zaboravimo malo, tako? Bitno je da plaćamo račune, bitno je da... I onda je najljepše kad se ponovo vratimo na početak. Amen. Kad ponovo vidim svoju ženu, vidim kroz njene oči, i ponovo nam je dovoljno to što imamo jedno drugo. A sve drugo će se brinuti samo za sebe, kaže Isus. Dakle, koji je četvrti razlog da, kaže psalmista, da je dobro slavio Gospoda? Jer je tebi objavio svoju riječ. Amen. Istinu. Pismo kaže u prvoj Ivanovi. Bog nam je dao um da upoznamo istinu. Mi smo u istinitome, u njegovu sinu, Isusu Kristu. On je istiniti Bog i život vječni. U Ivanu 17. Isus kaže, Oče, ja sam im objavio riječ tvoju. Tvoja riječ je istina. Amen. To što ti i ja znamo, istina. Znate što? Nema toliko riječi da iskažemo hvala Bogu. Isus kaže, ja sam put, istina, život. Ima li neko ovog jutra da traži put u životu? To treba tražiti. Koji je moj put? Ima li neko da traži istinu?
Isus kaže tebi, čeri moja, sine moje, sunce moje, ja sam put, istina i život, ja. Ako dođeš k meni, imat ćeš put, put će te uvesti u istinu, a istina će ti dati život. Amen. Dakle, zaključujem, psalam kaže, hvalite Gospoda. Psalam ne kaže, znate šta, bilo bi dobro za vas da hvalite Gospoda. Ne, on kaže, hvalite Gospoda. Ako ne znate zašto, evo zašto, može nam doći tim za slavljenje. To je istrano, to je prihvatljivo Bogu, to je korisno nama, to je poticajno na druge, za druge. Ali neko još uvijek može reći, objasni mi još malo, nije mi jasno. Kaže, hvali ga radi njegove neizrecive dobrote prema svom narodu. Jer on povija rane njegovog svoje djece. On im isijelio srca. Hvali ga radi njegove neizmjerne mudrosti, znanja i moći. On sve zna. Zamislite da s tobom živi osoba koja sve zna. Ima među nama jako dobrih programera. Oni znaju koja je to komplikacija u tom kompjuterskom i nevidljivom svijetu. A zamislite, tvoj Bog sve zna o tome. Prije nego što ga pitaš. Za njega su najbolji programeri totalno neznalice. On sve zna, zamislimo biće koje može u isto vrijeme razgovarati sa svakim stvorenjem koncentrirano i pažljivo. S tobom samim, s anđelima, sa životinjama. Zamislimo biće koje pitaš koliko sada na svijetu ima borova. I on to jedno kaže, krvi. I to biće želi imati najdublji intimni odnos mogući s tobom. Pa kako da mu ne kažem hvala? Kako da ne kažem hvala? Kad on želi imati taj odnos sa mnom i s nama. Kaže, hvalite ga zbog toga što je svom narodu objavio svoju riječ. Niti jednom drugom narodu to nije napravio. Što je crkva? To je taj narod. Sakupljen iz svih naroda, koji više za Boga nije zemaljski narod. I samo taj narod zna istinu. I zato Bog pojedince iz tog naroda šalje po čitavom svijetu, ne bi li ljudi prihvatili istinu. I sad ćemo za kraj, vi koji ste s nama online i svi koji smo tu, ti se i sukladno ovom psalmu poslušno hvaliti Gospoda s jednom dvije pjesme, svim srcem i svom snagom, za njegovu dobrotu, za to što nam iscjeljuje srce, za to što sve zna, za to što brine za nas na našem zemaljskom putu i za to što nam je objavio istinu. Amen. Amen. To je dovoljno razlog da skočimo iz stolica. Idemo, Tereza. Aleluja. Pismo kaže, slavite ga staro i mlado. Ja znam da to pismo kaže. Slavite ga, kaže, dođite, slavite ga zajedno. Pismo kaže u Izaiji, mame sa bebama, dođite s bebama, slavite Gospoda. Nemojte ostati kuće. Amen. Stavi bebu na ramena i slavi Boga s bebom. Dođi sa blizancima u utrobi i slavi Boga. Jer je najbolja stvar za čovjeka slaviti Gospoda. Idemo dići Bogu slavu. I sve snage i sveg srca. Dobro je slaviti Gospoda njega, imenu višnjega. Propovjeda tvoju slavu i moć svaki dan i svaku. Djelima tvojim ja se radujem, kliče tvoje ruke tvoje, iznad zemlje ti si uzvišen, evo ti paruha će. Dobro je slaviti Gospoda njega, i ne moviš njega. Slavu i moć, svaki dan i svaku noć. Djelima tvojim ja se radujem, niče, dok je ruke tvoje. I
ja ćemo sljedeću pjesmu koja kaže slava Isus. Bez obzira kako je dobila tu, istinski dobila tu važnost, kojim zaslugama ljudi spontano zaplješću te osobe. Pismo kaže, plješćite Bogu svi narodi. Idemo za kraj dati velika aplauz gospodinu Isusu. Hvala vam, Hvala vam, hvalimo te za tvoja djela, za sve što ti jesi. Hvala ti smo ti, mi se tvojeg svetog naroda, koji se u narodu još jedno broji. Slavimo tvoje sveto ime. Amen. Pozdravljamo sve koji su bili s nama online. Pomolit ćemo se svi zajedno, neka vas Bog blagoslovi. I ohrabrujem sve nas da sljedeći tjedan provedemo na način da sve što radimo i sve što govorimo daje Bogu slavu. Amen. Hvala ti Bože za ovo jutro, hvala ti za sastanke tvog naroda. Mi smo se sastali u tvoje ime, a ti si rekao gdje dvoje ili troje, a kamo li ne više, se okupe u moje ime, tamo sam ja među njima. Hvala ti. I sad idemo služiti tebi u ovaj svijet, gdje ti želiš spasiti ljude. Zato te molimo da svaki od nas bude sredstvo spasenja. Ne sredstvo koje priječi spasenje. Sredstvo koje manifestira ljubav i svetost Božiju.
Hvala ti. Uči nas svome putu. Mi smo tvoji učenici. Nismo još sve naučili. Imamo puno toga za naučiti. I kao David u Psalmu 86 kažemo: Gospode, uči nas svome putu. Hvala ti. Neka je tvoj blagoslov na svima nama, gdje god da jesmo, na svima koji izazivaju ime Gospodina Isusa. Amen. Amen. Neka vas Bog blagoslovi i želim svima dobar tek.